bila kontrolirajući motiv u srcima svih ljudi, svatko bi uživao činiti svoj dio za zajedničku dobrobit. I svi bi bili jednakima što se tiče zajedničkih potreba i nekih od pogodnosti života. To bi podrazumijevalo mjeru socijalizma. Međutim, ljubav nije kontrolirajući motiv među ljudima, pa time takav plan ne može sada djelovati. Sebičnost je upravljajući princip, ne samo u velikom dijelu, nego u gotovo cijelom svijetu kršćanstva, i nosi svoj vlastiti gorki plod i saziva brzo za veliku berbu iz Otkrivenja 14. poglavlje 19. i 20. redak. Ništa manje od pod broj 1 masovnog obraćenja svijeta ili pod broj 2 intervencije nadljudske moći sada ne može promijeniti kurs svijeta sa kanala sebičnosti na one ljubavi. Čak ni oni najoptimističniji nisu sanjali o takvom obraćenju, jer iako je nominalno kršćanstvo uspjelo u izvanjskom obraćanju relativne nekolicine od milijardi ljudi na zemlji, prava se obraćenja od sebičnog duha svijeta na pun ljubavi velikodušan Kristov duh može računati samo u malim brojevima. Stoga se nadu iz tog kuta treba napustiti. Jedina je nada u intervenciji nadljudske moći i upravo je takvu promjenu Bog obećao kroz Kristovo milenijsko kraljevstvo. Bog je predvidio da bude bilo potrebno 1000 godina za odagnati sebičnost i ponovno uspostaviti ljubav u punom smislu. Otud i priprema za vremena obnove, djela apostolska 3.21. Međutim, u međuvremenu, nekolicina koja zaista cijeni i čezne za vladavinom ljubavi može općenito vidjeti nemogućnost ostvarenja toga sa zemaljskim sredstvima, zato što bogati neće spremno odustati od svojih prednosti. Niti mase budu proizvele dovoljno za sebe, bilo iz poticaja potrebe ili pohlepe, toliko je svojstvena sebična udobnost i sebičan i raskošan luksuz i bezbrižnost u drugima. Zašto se najnoviji povoljni uvjeti ne mogu nastaviti? Netko bi mogao sugerirati da su bogati i siromašni živjeli zajedno 6000 godina i da nema više opasnosti od rezultirajuće katastrofe sada nego je bilo u prošlosti. Ne više opasnosti da će bogati satrti siromašne i pustiti ih da gladuju, niti da će siromašni uništiti bogate kroz anarhiju. Međutim, to je pogreška. Postoji velika opasnost, veća nego ikada prije, s obje strane. Uvjeti su se znatno promijenili u masama od dana kmetstva. Ne samo fizički, nego također i mentalni uvjeti. I sada, nakon kušanja civilizacije i obrazovanja, zahtijevalo bi stoljeća postupnog tlačenja kako bi ih se ponovno podložilo starom poretku stvari u kojem su bili vazali zemljoposjednog plemstva. To ne može biti učinjeno u jednom stoljeću, prije bi umrli. Sama sumnja u tendenciju prema takvoj budućnosti za njihovu djecu vodila bi u revoluciju. I taj strah je upravo ono što može natjerati, što pomaže natjerati siromašne na snažnije proteste nego su ikada prije bili prokušani. Ali moglo bi se postaviti pitanje zašto bismo trebali razmatrati takvu tendenciju? Zašto ne pretpostavljati nastavak pa čak i porast općeg prosperiteta od prošlog stoljeća i naročito posljednjih 50 godina? Mi ne možemo tako pretpostavljati zato što promatranje i razmišljanje pokazuje da bi takva očekivanja bila nerazumna, zaista nemoguća iz nekoliko razloga. Prosperitet sadašnjeg stoljeća bio je pod božanskim nadgledanjem, Daniel 12.4, izravno rezultat mentalnog buđenja svijeta. Tisak, para, struja i primijenjena mehanika bili su instrumenti. Buđenje je donijelo povećane zahtjeve za potrebama i luksuzima od sve većeg broja. Došavši iznenada,
Porast zahtjeva zahtijevao je proizvodnju i tako su plaće općenito uznapredovale. I tako je opskrba postala jednaka i preko zahtjeva domaćih tržišta. Druge nacije, dugo uspavane, također su se probudile i zahtijevale opskrbu. Neko su vrijeme sve klase profitirale iz toga i svi su civilizirani narodi postali mnogo više bogati, isto tako kao i mnogo udobniji nego ikada prije. Zato što je proizvodnja strojeva zahtijevala ljevače, strojare i stolare. I oni su pak zahtijevali pomoć drvosjeća i onih koji prave opeku i graditelja peći i pečare. I kada su strojevi bili spremni, mnogi od njih su trebali ugljen i dali su povećani zahtjev za kopače ugljena, inženjere, vatrogasce itd. Po cijelom su se svijetu zahtijevalo parobrode i željeznice i tisuće ljudi bilo je odmah zaposleno u građenju, opremanju i pokretanju istih. Tako su se redovi radništva iznenada povećali i plaće su rasle s razmjerno zahtijevanim vještinama. Neizravno su i drugi imali koristi, isto tako kao i oni izravno zaposleni. Zato što kada su ljudi bolje plaćeni, oni jedu bolju hranu, nose bolju odjeću i žive u boljim kućama nego mnogo udobnije namještenima. Poljoprivrednik nije samo bio dužan platiti više za unajmljeni rad, nego je on zauzrat dobio srazmjerno više od onog što je prodao i tako je bilo u svakoj grani industrije. Tako su kožari i postolari, čarapari, urari, zlatari itd. imali koristi. Zato što kad bi mase bolje plaćale, više su mogli potrošiti i na potrebe i na luksuze. Oni koji su nekada hodali bosi kupili bi si cipele. Oni koji su nekada hodili bez čarapa počeli su smatrati čarape kao nužnost i tako su sve grane obrta profitirale. Sve to zahtijevanje došlo iznenada, opći i brzi napredak bio je neizbježan. Izum je bio potaknut potražnjom i pogurao je jedan uređaj koji štedi vrijeme na drugi, u tvornici, domu, na farmi, posvuda. Tako da je sada teško za bilo koga zaraditi golom rukom neovisno o suvremenim strojevima. Sve to zajedno sa trgovinom sa izvanjskim nacijama na sličan način se budeći, ali kasnije, zadržavalo da stvari idu prosperitetno za radničke klase dok je trgovce i proizvođače svijeta kršćanstva učinilo basnoslovno bogatima. Međutim, sada se bližimo kraju traci napretka. Već u mnogim pogledima svjetska opskrba premašuje svjetske zahtjeve, odnosno premašuje financijske mogućnosti da se zadovolji svoje želje. Kina, Indija i Japan, nakon što su bili izvrsni kupci za proizvođače u Europi i u Sjedinjenim Državama, sada uglavnom koriste svoju vlastitu radnu snagu po 6 do 12 centi po danu, duplicirajući ono što su već bili kupili. I zato će u nastavku proporcionalno zahtijevati sve manje i manje. Zemlje Južne Amerike bile su gurnute brže od njihove opravdane inteligencije i neke od njih su već u stečaju i moraju štedjeti sve dok ne dođu u bolje financijsko stanje. Očito je dakle da se približava kriza. Kriza, vrhunac koje bi došao ranije od ove u Europi, da nije bilo neusporedivog prosperiteta ove velike republike. Pod zaštitnom tarifom koja je donijela ovamo ulaganja milijuna evropskog kapitala, isto tako kao i privuklo milijune Evropljana da dijele koristi tog prosperiteta. I što je usput proizvelo divovske korporacije i zaklade koje sada prijete javnom blagostanju. Općeniti napredak i više plaće došli su i u Europu. Nisu samo redovi evropskog radništva bili smanjeni, nego su i ratovi također smanjili pritisak konkurencije radništva ubijanjem milijuna ljudi u punom naponu života i uništenjem dobara i općim prekidom rada. I u prošlih 25 godina konstantno povećanje redovnih vojski oslobodilo je Europu drugih milijuna ljudi u redovima koji bi inače bili konkurentni. Osim toga, uzmite u obzir brojeve zaposlene u pripremanju vojnog naoružanja, pušaka, ratnih brodova itd.
Bez obzira na sve te uvjete toliko povoljne za napredak i zahtjev za radnom snagom za dobre plaće, mi sada utvrđujemo da je vrhunac bio dosegnut i da plaće sada umjesto da toga idu dolje. Mi smo opravdani tvrditi sa ljudskog stanovišta, isto tako kao i sa stanovišta Božjeg otkrivenja, da se kriza približava, kriza povijesnih razmjera. Vrijedno je zapaziti također da dok su plaće dosegle neusporedivu visinu nedavnih godina, porast u cijenama životnih potrepština više je nego zadržao korak sa porastom, ostvarujući time više nego protubalansirajući utjecaj. Što će biti rezultat i koliko još dugo moramo čekati na njega? Kolaps će doći sa zamahom. Baš kao što mornar koji se polako penje na vrh jarbola može iznenada pasti, baš kao što veliki komad mašinerije podizan polagano zupčanicima i koloturama, ako isklizne njihove kontroli, će ponovno pasti dolje, lomeći se i oštećujući okolo. Daleko lošije nego da nikada nije bio podignut. Tako i ljudski rod, podignut iznad bilo kojeg prijašnjeg stupnja sa zupčanicima i polugama izuma i poboljšanja i sa koloturom i konopcem općeg obrazovanja i prosvjetljenja, je dosegnulo mjesto gdje, zbog sebičnosti, gdje ga ovi više ne mogu podizati, gdje će nešto otkazati. Zadržavat će se nekoliko trenutaka, odnosno godina, na nižoj razini, prije nego se zupci i poluge koji ne mogu ići dalje ne slome pod pritiskom i rezultat će biti krajnja nesreća.